Svečanom sjednicom i polaganjem cvijeća na spomen obilježja danas je obilježen 10. mart, dan općine Doboj Istok. Kemal Bratić, načelnik općine, je u prigodnom referatu sve koji su bili prisutni na svečanoj sjednici općinskog vijeća je podsjetio na vrlo dinamičan razvoj Doboj Istoka. Doboj Istok je uspio organizovati javne službe da su kadre i u vrlo složenim uslovima pandemije postići punu efikasnost. Najbolji primjer je Dom zdravlja Doboj Istok, istakao je načelnik Kemal Bratić. Pozivam vas sve ovdje prisutne, ali i sve naše građane, da se svako od nas zapita šta može uraditi i pridonijeti poboljšanju današnje situacije u društvu, kako naše lokalne zajednice, tako i općenito cijele Bosne i Hercegovine. Želim iskoristiti ovu priliku da se zahvalim svim onima koji su doprinijeli prije svega formiranju naše općine, kao i na njenom razvoju. Tu mislim na predsjednika ratnog predsjedništva Refika Šuvalića, rahmetli načelnika Asiba Subašća, načelnika Mehmeda Mehinovića i sve vijećnike u prethodnom sazivima, kao i sve one koji su na bilo koji način učestvovali i doprinijeli razvoju naše općine, koja od prošle godine po podacima Zavoda za statistiku prešla u red srednje razvijenih opština, što nam svima treba biti pokazatelj da naša općina ide u dobrom pravcu i da smo iz godine u godinu sve jači i sve bolji. Na kraju, svima vama prisutnim i svim građanima naše općine čestitam dan općine. Također u ime poslanika i u svoje ime čestitam nagrađenim istaknutim građanima naše općine koji će danas primiti zaslužena priznanja. Potom su uručena priznanja općine zaslužnim kolektivima i pojedincima. Plaketa općine Doboj Istok uručena je Domu zdravlja Doboj Istok. Zlatne značke općine uručene su Suljkanović Seadu iz Lukavica Rijeke i Zahirović Aliji također iz Lukavica Rijeke. Pismena zahvalnica općine Doboj Istok uručena je Udruženju žena Doboj Istok podružnica Lukavica Rijeka. Delegacije su položile cvijeće na centralno šehidsko spomen obilježje u Klokotnici i na šehidska spomen obilježja u Velikoj Vrijesnici i Stanić Rijeci.